Mjesta stradala u svibanjskim poplavama obišli su predsjednik vlade Zoran Milanović i ministrica graditeljstva i prostornog uređenja Anka Mrak-Taritaš. Iako su radovi na obnovi osnovne škole u Gunji u podmakloj fazi, daleko su od završetka. No, izvođač radova potvrdio je premijeru najave načelnika Lucića da će škola biti dovršena prije početka školske godine. Upoznati su s tijekom obnove, problemima i rokovima i na domu zdravlja kao i jednoj obiteljskoj kući. Komentirajući viđeno, Milanović je rekao da je zadovoljan tijekom i dinamikom obnove, te zamolio ljude za još malo strpljenja s obzirom na zabilježene štete. Ministarstvo graditeljstva objavilo je da je 212 vlasnika koji su odabrali novčanu pomoć za obnovu obiteljskih kuća dobilo prve rate u ukupnom iznosu od oko 6 milijuna kuna. Država pak obnavlja 76 kuća, uklonila je 123 urušene i počela sa gradnjom 5 novih, te da će obnova 10 javnih objekata biti uskoro završena. HDZ pozdravlja svaku inicijativu koja će povisiti plaće građana, no najavljena porezna reforma vladajuće koalicije ne nudi nikakav cjelovit okvir na koji bi porezni sustav morao funkcionirati. Najavljene promjene građanima neće donijeti značajno povećanje prihoda, posebice onima na minimalcu, ali će zato, nažalost, značajno umanjiti prihode jedinica lokalne samouprave, poručili su iz Osječko-baranjskog HDZ-a. I dok će građani s najmanjim primanjima, kojih je u Slavoniji i Baranji najviše, dobiti u prosjeku 30 kuna veću plaću, jedinice lokalne samouprave ostaće bez 10% svojega proračuna. Sve je spremno za novo izdanje Zemlje bez granica, poručili su organizatori na današnjoj konferenciji za novinare s jedne od lokacija na kojima će se festival održavati, iz osječkog Perivoja Kralja Tomislava. 25 radionica utvrđi i 6 igraonica u Drvengradu, najkraći je mogući rezime ovogodišnjeg festivala pod nazivom Zemlja diše. Uz Udrugu za rad s mladima Breza kao glavnog organizatora i nositelja manifestacije, u rad Zemlje bez granica uključene su brojne udruge, ali i grad Osijek koji je pružio i financijsku i logističku potporu. Zamjenik gradonačelnika Vladimir Ham rekao je kako je Zemlja dosegla tu kvalitetu i veličinu da je spremna postati izvoznim brendom Osijeka, te da se već radi na uspostavljanju kontakta s nekim drugim gradovima u kojima bi se idući festival paralelno održavao. O vrijednosti ove manifestacije govori podatak da ju je grad uvrstio u strategiju kulturnog razvoja, koja je jedan od preduvjeta za dobivanje statusa grada prijestolnice kulture. A sve je spremno i za 8. izdanje Vukovar Film Festivala, na kojem će biti prikazan čak 81 film. Ove godine uz nekoliko lokacija u Vukovaru filmovi će biti prikazani i u Vinkovcima i Županji. Svečano otvorenje festivala bit će održano 25. kolovoza u 20:30 na terasi Agencije za vodne putove s dva zanimljiva naslova iz podunavske konkurencije. Prvi je kratkometražni film Jasne Nanut Zajedno, nakon kojeg će biti prikazan njemački film Križni put redatelja Dietricha Brugemana, dobitnika Srebrnoga medvjeda za najbolji scenarij i nagrade ekumenskog žirija na Berlinaleu. Cijelo vrijeme trajaće i tri festivalske radionice u kojima polaznici uče razradu scenarija, razradu produkcije filma te kreiranje animacije. I prije sporta jedna obavijest. Naime, iako je veća najezda komaraca ovoga ljeta suzbijena pravovremenom reakcijom i tretiranjem u lipnju, sugrađani se ipak žale na ubode komaraca. Službena mjerenja zabilježila su 15 uboda u minuti. Stoga je za ovaj vikend najavljena akcija uništavanja larvi i odraslih komaraca. Na našu žalost još nije riječ o drugoj generaciji koja je najavljena za početak rujna, ali tješe informacije kako gradska uprava ima sredstava za njihovo uništavanje. Subotnjim kvalifikacijama službeno započinje 6. ITF Futures koji na zemljanim terenima u Perivoju Kralja Tomislava organizira teniski klub Osijek uz svesrdnu i već tradicionalnu potporu grada Osijeka. Na turniru Osijek Open 2014. koji će ujedno biti 72. otvoreno tenisko prvenstvo Slavonije i Baranje, nastupit će tenisači iz mnogih europskih država. Nagradni fond turnira iznosi $10,000, dok je grad Osijek organizaciju podržao sa 100.000 kuna uz logističku podršku gradske tvrtke Športski objekti. U glavnom dijelu turnira izravno će nastupiti članovi TK Osijeka Matej i Ivan Sabanov te Bruno Mandić. Finale 6. ITF Futuresa Osijek bit će u nedjelju 31. kolovoza. U većem dijelu zemlje vikend počinje promjenjivo oblačnim i nestabilnim vremenom. Povremeno će biti kiše, lokalnih pljuskova i grmljavine. Širom zemlje će puhati slab jugozapadni vjetar. U jutarnjim satima temperature će se kretati od 12 do 16 Celzijevih, dok će najviše dnevne vrijednosti biti između 22 i 28 stupnjeva.